Nikad nije susreo Isusa za njegova života. Niti je bio odabran među 12-toricu. K tome svađao se s papom. Mirno je promatrao kamenovanje Svetog Stjepana, te je i sam progonio kršćane zbog svoje revnosti otačkim predajama. Unatoč tome, postao je najpoznatiji kršćanski misionar, a za apostola je odabran izravno od Boga. Shvatio je što je točno radosno u radosnoj vijesti i to je fantastično objašnjavao u svojim poslanicama. Uz Isusa, vjerojatno je najzaslužniji što uopće postoji kršćanstvo. A s obzirom na to da je Isus bio Bog, biti drugi do Boga je stvarno veliki uspjeh. Upoznajte Svetog Pavla apostola. Kao što danas popularni pjevači i glumci imaju 2 imena, jedno pravo i drugo umjetničko, tako je i Sveti Pavao imao 2 imena. Savao, to jest Šaul, bilo je njegovo židovsko ime, dok je Pavao bilo njegovo rimsko ime. Koje je ime on smatrao pravim, a koje umjetničkim ne znamo, ali potpisivao se sa Pavao. Drži se da je rođen između 5. i 10. prije Krista u Tarzu. Zato se za njega obično kaže Pavao iz Tarza. To mjesto, u kojem se je vjerojatno školovao, bilo je poznato po kulturi i izvrsnim školama. Ne čudi stoga da je Pavao tamo ispekao zanat i postao vrstan retoričar, da je poznavao grčki jezik i filozofiju, te razvio vještine od kojih je kasnije mogao zarađivati. Izrađivao je šatore i prodavao ih. Volio se pohvaliti u svojim poslanicama da sam zarađuje za svoj kruh i da ne treba milostinju vjernika. Osim toga, Pavao je bio izvrstan poznavatelj hebrejskog i Biblije, onoga što mi nazivamo Starim Zavjetom, a bio je i farizej. Farizej doslovno znači onaj koji je odvojen. Farizeji su bili odvojeni od političkog života, a zbog svoje revnosti prema držanju zakona i od većine vjernika. Uživali su veliko poštovanje naroda kao vrsni poznavatelji pisma. Kao i većina farizeja koji su dolazili u sukob s Isusom, ni Pavao nije prihvaćao njegovu poruku, a još manje kršćane i crkvu. On nam sam priznaje da je htio uništiti crkvu. Što je točno radio kršćanima ne znamo, ali očito je bio Darth Vader svoga doba, jer su ga se i nakon obraćenja vjernici bojali misleći da je posrijedi neki trik. Dobro, usporedba s Darth Vaderom je možda malo pretjerana, ali shvatili ste, sa Svetim Pavlom nije bilo zafrkancije. No, onda se događa nešto što pripada u skupinu najvećih obrata u povijesti. Nešto poput otkrića Amerike ili iskrcavanja u Normandiju. To je događaj koji je zauvijek promijenio ne samo Pavla, nego čitavu povijest. On tvrdi da je vidio Isusa, a čak i najveći skeptici priznaju da mu se nešto dramatično moralo dogoditi. Uglavnom, na putu prema Damasku, u kojem je trebao pohvatati još kršćana, Pavao susreće Isusa te, izvještavaju djela apostolska, čuje glas: Savle, Savle, zašto me progoniš? Budući da ga nije poznavao, Pavao upita: Tko ste, gospodine? A glas mu odgovori: Ja sam Isus kojeg ti progoniš. Što se tu zapravo dogodilo nitko ne zna sa sigurnošću, ali Papa Benedikt XVI će primijetiti da ta promjena njegova života, to pretvaranje cijela njegova bića nije bilo plod psihološkog procesa, sazrijevanja ili intelektualnog i moralnog razvoja, već je došlo izvana. Nije bilo plod njegove misli, već susreta s Isusom Kristom. Ni na jedan drugi način ne može se objasniti ta Pavlova obnova. Sve psihološke analize ne mogu razjasniti i riješiti ovaj problem. I sve je ostalo povijest, mogli bismo reći. Nakon čudesnog susreta, Pavao se povlači na molitvu i proučavanje pisma s novim pogledom. Zanimljivo je da se on ne konzultira s Petrom i ostalim apostolima. Ne, on je toliko uvjeren da se Isus njemu obratio i poslao ga širiti evanđelje da se slobodno može smatrati apostolom i to izabranim izravno od Isusa. Naravno, takav stav nije svima sjeo, ali o tome malo kasnije. Uglavnom, nakon 10 godina od obraćenja kreću njegova misijska putovanja. Misija doslovno znači slati. Prema tome, misionarski rad je poslanje širiti radosnu vijest bilo na nekom određenom mjestu, bilo nekoj određenoj skupini ljudi, te ih pozivati na obraćenje. Oni koji vrše tu službu su misionari. Pavao si za misiju uzima širenje radosne vijesti među poganima, to jest svima onima koji nisu ni židovi ni kršćani, već imaju neku svoju lokalnu vjeru ili kult. Ukupno možemo govoriti o 3 misijska putovanja. Na prvom putovanju Pavao kreće iz Antiohije, mjesta gdje su se Isusovi sljedbenici prvi put nazvali kršćanima, prema Cipru i Južnoj Maloj Aziji. U drugom misijskom putovanju Pavao širi evanđelje po Galaciji i dolazi do Europe, te mjesta Atene, Korinta, Filipa.
U trećem misijskom putovanju ide kroz sjevernu Galaciju u Efes gdje ostaje 3 godine. Iz tog mjesta piše neke svoje poslanice. Poslanice su ono po čemu je Pavao najviše poznat. To je ono što se obično čita na misiji kao drugo čitanje. Na primjer, čitanje poslanice Galačanima svetog Pavla Apostola. Braćo, što su poslanice? Drago mi je što ste pitali. Poslanice su zapravo pisma koja je Pavao slao pojedincima ili zajednicama kršćana koje je osnovao ili htio posjetiti. U njima on nudi rješenje za neke njihove konkretne teološke i pastoralne probleme ili nudi moralnu poduku. Uz evanđelja, poslanice su najvažniji biblijski izvor za kršćanski nauk i vjeru. Pavao je autor ukupno 7 poslanica. Neko od njih je pisao vlastitom ruku, a neke je diktirao, pa se onda na kraju volio potpisati velikim slovima. Iako mu se tradicionalno pripisuje ukupno 13 poslanica, Pavao je zasigurno autor ovih u lijevom stupcu, dok za ove u desnom stupcu postoje ozbiljne sumnje da im je on autor, pa se obično nazivaju deuteropavlovske. Uz sva ta silna putovanja, pisanje poslanica te izradu i prodaju šatora, Pavao je sudjelovao na Jeruzalemskom saboru 49. godine. Tamo je bio jedan od ključnih zagovaratelja da se kršćanstvo još jače proširi među poganima. Ipak, Pavlovo zagovaranje nije uvijek išlo glatko. Sjetite se da njegova sigurnost u vlastito apostolstvo svima nije najbolje sjela. No, Pavao nikada nije glumio da je netko tko nije. Nije se čak niti Petru bojao suprotstaviti u lice kad je u pitanju bilo širenje pravog Isusovog nauka i radosne vijesti. Iako je od 12 dobio blagoslov te je i među kršćanima uživao ugled, navukao je na sebe bijes svoje prijašnje braće. U Jeruzalemu je uhićen oko 60. godine, te poslan u Rim na suđenje. U zatvoru provodi 2 godine. No on čak i iz zatvora širi evanđelje te piše svoje 2 posljednje poslanice, Filipljanima i Filemonu. Ne znamo točno kako je umro, ali za vrijeme progona cara Nerona Pavlu se gubi svaki trag. Prema svemu sudeći, umro je mučeničkom smrću, a od sredine 2. stoljeća imamo dokumente, počevši s apokrifnim dijelima apostola Pavla, koja tvrde da mu je odrubljena glava. Unatoč mučeničkoj smrti, Pavao je za sebe još za života, vjerojatno predosjećajući kraj, rekao: "Dobar sam boj bio, trku završio, vjeru sačuvao." U liturgiji obilježavamo i obraćenje Svetog Pavla 24. siječnja i njega kao osobu na 29. lipnja. A što je točno Pavao naučavao, nekom drugom zgodom. U ovom ste videu naučili da je Pavao, to jest Savao, bio vrstan poznavatelj poganske i židovske kulture i filozofije, da je poznavao pisma, da je progonio crkvu, da se obratio na putu za Damask, da je pisao poslanice poganima kojima je širio evanđelje na svojim misijskim putovanjima. Hvala što pratite Lectio Brevis. Molim vas da se pretplatite ili jednostavno podijelite ovaj video sa svojim prijateljima. Pozdrav u Kristu.